Povijesni događaj u Bilju ponovno su zaživjeli uz zveket mačeva i pucnjeve kubura. Princ Eugen Savojski predvodio je kršćansku vojsku koja je, nakon što je porazila Osmanlije kod Sente u današnjoj Vojvodini, krenula u oslobađanje preostalih naselja pod turskom vlašću, pa tako i Bilja. Događaje iz 1697. godine od zaborava čuvaju članovi nekoliko regionalnih povijesnih udruga. Mi iz Hrvatske i udruge iz Mađarske radimo jedan prelijep projekt, pričamo jednu prelijepu povijest ovih krajeva gdje smo itekako bili potrebni jedni drugima i branili se od neprijatelja. Naša uloga ovdje je prikazati tadašnje bitke i što se događalo na ovim prostorima, te kako je Biljska utvrda ponovno osvojena. Bitka u Bilju krenula je osmanlijskim napadom na utvrđene branitelje. Pokušavamo isprovocirati obranu dvorca Eugena Savojskoga. Znači, izvući vojsku iz dvorca da vidimo njihovu pravu snagu. Moćno naoružanje onoga doba, vjerne odore i ratnički povici ostavili su dojam i na posjetitelje koji su izbliza mogli doživjeti hrabre vitezove i konjanike. Stvarno super, ono, povijest malo da to i djeca da vide šta je to. Mi veliki znamo, a ne znam i ti mali. Sve privlačeno, svake godine dođemo kad su tu i unučad mi dođu. I onda pričamo o tim davnim vremenima. A u davna vremena mnogo je toga bilo drugačije. Dvorac u to vrijeme nije postojao. Taj dvorac je poklon princu Eugenu Savojskom za uspješnu borbu protiv Turaka. Protjerivanjem Osmanlija završava razdoblje turske prijetnje Beču, ali i Bilju. Sjećanje na te događaje nastavlja živjeti kroz rad povijesnih udruga iz Hrvatske i Mađarske.